Ovaj čovjek je bio toliko bogat da mu je godišnje propadalo više od 2 milijarde dolara, samo zato što ih nije imao gdje sakriti. To je bio Pablo Escobar, najveći narkobos u povijesti Kolumbije i jedan od najmoćnijih kriminalaca ikad. Tijekom 80-ih Escobar je kontrolirao više od 80% svjetske trgovine kokainom. Zarađivao je oko 420 milijuna dolara tjedno. Bio je toliko moćan da je kupovao političare, suce i policiju, a ako ne bi prihvatili mito, slijedilo je ono što je on zvao plata o plomo, ono srebro ili metak. Ali evo paradoksa, dok je terorizirao državu, istovremeno je gradio kuće za siromašne, škole i nogometna igrališta, zbog čega su ga neki zvali kolumbijski Robin Hood, no njegova moć nije trajala vječno. 1993. godine, nakon 13 godina potjere, Pablo Escobar je ubijen na krovu kuće u Medeljinu. Njegovo carstvo je palo, ali njegova priča i danas fascinira cijeli svijet. Ako želiš još ovakvih stvarnih priča koje zvuče kao film, ostani ovdje.